za odluku da se radnicama ne plati dane u štrajku. 77 ruku je dignuto da se poruči svim radnicima i radnicama da nije bila potrebna rasprava o štrajku koji će sutra ući u 8. tjedan. Nije najduže, rekli su mi neki radnici, bilo je u privatnom sektoru duže, ali definitivno jedan od najdramatičnijih štrajkova u hrvatskoj povijesti, nakon što su vladajući pokušali taj štrajk proglasiti nelegalno, kriminalizirati štrajk, što je uobičajena praksa, da se razumijemo,